Hvala Mihalje, pozdrav svima, naravno pozdrav Kristijanu, želio bih mu izraziti dobrodošlicu. Mislim da je već jučerašnjim danom vidio koliko je dobro došao među navijačima, danas isto tako u slačionici sa igračima. Svi smo jako sretni što je tu među nama i nadamo se da će nam pomoći u ostvarenju naših ciljeva. Htio bih se zahvaliti trojici ljudi koji su najzaslužniji što se uopće dogodio ovaj transfer. To je naš predsjednik Ferenc Sakalj, naš direktor kluba Vlado Čohar i naravno Kristijan koji je unatoč drugim ponudama odlučio se ipak za Osijek jer vidi Osijek kao jednu sredinu u kojoj se može nogometno i ljudski dalje razvijati. Tako da zahvala tim ljudima koji su na neki način omogućili transfer i naravno da bez jednog od njih ne bi to bilo moguće. Naravno da očekujemo od Kristijana najprije da što prije ozdravi, a onda da se što prije i što bolje adaptira na našu momčad. Pozna ligu, pozna Osijek, zna koja su očekivanja, tako da igrače koji se zna nositi sa pritiskom. O brojevima ne moram govoriti, svi ih znate. Tako da evo, što očekujemo od njega da nastavimo u istom stilu kako je igrao i u Gorici. Pa dobro, ja osim što sam se zahvalio našem predsjedniku, našem direktoru i Kristijanu, moram se zahvaliti i gospodinu Črnku koji je u komunikaciji bio vrlo brz i vrlo korektan. Stvarno brzo smo mi u stvari došli do dogovora, negdje u sat vremena. Puno više se pisalo nego što se događalo. Realno uopće se nije toliko događalo koliko se pisalo i vjerojatno je i Kristijan bio pod dojmom tog pisanja, međutim u direktnoj komunikaciji sa gospodinom Črnkom ponuda je otišla jučer u oko 16 sati, a u 16:45 smo se dogovorili oko transfera Kristijana u naš klub, tako da bi se zahvalio isto gospodinu Črnku. Naravno, ove predradnje koje sam ja trebao odraditi su bile dosta stresne i razgovori unutar kluba i na našu sreću i zadovoljstvo uspjeli smo, ostvariti ovaj jedan vrlo važan transfer za naš klub. Mislim da time pokazujemo ozbiljnost, pokazujemo našu ambiciju i naravno da je teren taj koji će dati sve odgovore. Ali bilo je dosta stresno. Iskreno, kad ste me pitali na zadnjoj presici da li je to u prelaznom roku, rekao sam da mislim da, ali sam se potajno nadao da to neće biti tako kako sam vam rekao, jer sam dan prije pokrenio ponovo akciju Kristijan Lovrić. Znači negdje u četvrtak popodne se pokrenula ponovo ta priča i kažem, evo, na sreću svih nas i zadovoljstvo jučer negdje oko 16:45 je to sve bilo realizirano. Dobro, Osijek je bio, povijesno je Osijek veliki klub, nemojte mi to, 75 godina ovaj klub stari i podcjenjivati tradiciju ovog kluba i veličinu ovog kluba stvarno ne bih htio. Puno je tu bilo velikih igrača, velikih trenera i ostvarenih lijepih rezultata. Naravno da mi uz naše sponzore imamo određene mogućnosti, možemo si priuštiti ovakvog igrača kao što je Kristijan, što u prošlosti prije 5-6 godina nije bilo moguće. Kažem, pokazujemo svoju ozbiljnost, svoju transparentnost, svoju racionalnost sa svim odlukama. Nekad pogrešimo u našoj odluci, nekad pogodimo, nekad ne. To je tako i sve naše odluke koje donosimo su u interesu našega kluba, da bi naš klub bio svakim danom sve bolji, sve jači i kažem, sigurno da pokazuje određenu jačinu, veličinu kluba, ali ona se pokazuje već godinama unazad. Tako da još jednom zahvala svima koji su omogućili da mi svima skupa na neki način i pošaljamo tu poruku ozbiljnosti i naše ambicije. Pa evo, prije svega dobar dan svima i na početku bi se samo htio osvrnuti na ono što se događalo jučer. Stvarno nisam ni u najluđim snovima mogao zamišljati da će moj dolazak izgledati ovako. Hvala svima koji su se okupili, koji su me podržali prilikom mog dolaska, jer jednostavno ovo mi jako puno znači. Zahvalio bi se naravno svom bivšem klubu Gorici koji mi je omogućio ipak i pustio me da dođem ovdje, da svoju želju ispunim. Hvala naravno mom treneru, gospodinu Bjelici, hvala naravno i mom prijatelju velikom Bojanu, Mihi, svi oni koji su napravili bili uz mene da se ovaj transfer ostvari, jer ovo je
za mene jedna velika stvar i nadam se i očekujem samo velike stvari na ovom putu u Osijeku. Pa bilo je dosta neizvjesnosti od samog jutra. Smo bili svi na iglama, da li će se to realizirati, hoće li Gorica pristati, hoće li ovo ono, ali jednostavno kad ja sam osjetio u sebi da je to, da to tako mora biti, moji ljudi koji rade sa mnom, Robi, moji menadžeri, moja žena, svi su osjetili da je to pravi trenutak da se ovdje dođe, tako da nije bilo sumnje nikakve i jednostavno kad su javili da dolazim, to je meni bilo ispunjenje mog sna, tako da evo, presretan sam i to je to. Pa jednostavno osjetio sam toplinu ljudi ovdje, pošto je moja žena je prije godinu dana igrala ovdje i dolazio sam ovdje, jednostavno sam osjetio tu toplinu u ljudima, vidio sam da su srdačni, di god sam došao su sa oduševljenjem pričali sa mnom, tako da jednostavno sam osjetio da je to pravi izbor za mene i evo, obistinilo se, jer evo, kao što ste svi vidjeli, onoliki doček jučer, još ni sad nisam došao k sebi što se tiče toga, tako da još sam pod dojmom. Pa mislim da o NK Osijeku kao klubu ne moram previše trošiti riječi, jer to se vidi po rezultatima, polufinale kupa, borba za oba dva trofeja uz gospodina Bijelicu, trenera koji je sigurno, mogu to sa sigurnošću reći, daleko najbolji trener ovdje u Hrvatskoj, tako da Osijek je jedna ekipa koja stvarno ima i karakterno i igrački jako dobre igrače, tako da izbor nije bio težak. Već sam rekao da je bilo ponuda, ne bi o imenima klubova, ali bilo je ponuda i jednostavno, opet kažem, opcija je bila samo Osijek.